Ovo su dakle bili poslovi sadašnjosti, a sada ćemo o poslovima budućnosti. Možda ćete se iznenaditi, ali tražit će se ljudi koji vam popravljaju odjeću i kotlić i izrađuju namještaj. Krojači, stolari, mesari, vodoinstalateri. Zanimljive rezultate dalo istraživanje Gospodarske komore. Tražit će se radnici strukovnih zanimanja, odnosno točno one djelatnosti koje danas rijetko koga zanimaju. Ricardo Stojkovski. Kolju stoku, vade iznutrice, skidaju kožu, tope mast i salo, miješaju i prerađuju meso. I tako svaki dan. Možda vam se čini da posao mesara danas ne zanima nikoga, ali baš je to posao budućnosti. A to najbolje pokazuje i primjer Marija Radića, 19-godišnjaka koji je lani završio mesarsku školu i vrlo rano shvatio da će se mljevenim i carskim baviti cijeli život. U biti da sjede mora da je taj... Volim više fizički raditi nego sjediti. Nikad nije dosadno na poslu. Radim s mesom, s hranom. Ljudima je lijepo kad vidim mlade ljude koji rade. A da je mladih ljudi koji to stvarno žele raditi sve manje, govori nam i to da je Mario u svom razredu u srednjoj školi imao tek 5 kolega. U generaciji nakon njega broj je bio još i manji. Čuo sam narednih godina, znači poslije mene, da ih je u cijeloj školskoj godini bilo 4. Mislim da je to zabrinjavajuće. Pa da, nećemo tko raditi. A koji su još poslovi budućnosti? Ako mislite da se radi o tiktokerima, glumcima ili pak astronautima, prevarili ste se. Jer prema novom istraživanju Hrvatske gospodarske komore, poslodavci će se osim za mesarima najviše otimati za električarima, stolarima, vodoinstalaterima te krojačima i šivačima. A šivanje nije posao budućnosti, nego sadašnjosti, kaže nam Dragica. Jer se više radi po mjeri, bilo za muškarce, bilo za žene. Za izradu haljine ili odjela ima i listu čekanja. Mi trenutno imamo dosta posla, velika je potražnja. Mislim da su krojači ili krojačice u deficitu. Sad, da bi neko šivo svečanu haljinu ili maturalnu haljinu, čeka se oko 2 mjeseca. Znači, da možda ima više krojača, možda bi to bilo malo... Brže. I nije da nema interesa, kaže nam Dragica, jer mnoge učenice koje su na praksu došle u njezin salon danas imaju svoj obrt, ali kaže i dalje ih nema dovoljno. Mislite da je možda to zbog plaća? Pa da, mislim da je naš posao malo potplaćen. Istraživanje pokazuje da se čak 41% poslodavaca najviše namuči u pronalasku zaposlenika sa srednjom stručnom spremom. A s obzirom na brojne predrasude o trogodišnjim školama, to nije ništa čudno, objašnjava profesorica strukovne škole. Mnogo naših ljudi zapravo misli da ako nisi završio, ne znam, gimnaziju pa fakultet, da si onda manje vrijedan. Ta jedna klima koja vlada u društvu da je obrtničko zanimanje manje vrijedno, jer tu se, ne znam, nešto si prljav, pa ono, samo si 3 godine u školi, što zapravo nije istina. Jer nijedan farmaceut, pravnik ili arhitekt ne može zamijeniti dobrog majstora. Obrtnička zanimanja su zanimanja budućnosti, jer bez toga zapravo naš život uopće nije moguć. I nije. Iako tehnologija silovito ide naprijed, za 10 ili 20 godina električari, mesari i krojačice mogli bi biti svaki drugi oglas za posao.